Za nešto malo više od 2 mjeseca Osječka sportska dvorana Gradski vrt postaće središte hrvatske glazbe. Nakon 16 godina dodjela glazbene nagrade Purin ponovno će se održati u gradu na Dravi uz sudjelovanje najboljih hrvatskih glazbenika. Ideja Purina je da svake godine putuje po Hrvatskoj, no 2006. organizira se uglavnom u gradovima Dalmacije te Zagrebu, a sada nam je drago da se vraća u Osijek, istaknuli su čelnici glazbene nagrade. Zapravo nas veseli nakon 2 godine koje smo imali na samoj televiziji, prvo u studiju, a potom i open air, prvi Purin prošle godine, da ćemo zapravo opet doći u dvoranu gdje će Purin zaživjeti u onom svjetlu koji zaslužuje, dakle sa vrhunskom produkcijom koju sad već možemo najaviti, sa najboljim izvođačima, glazbenicima, autorima i producentima iz tekuće godine, odnosno iz 2021. godine. Najave je kako će se osim same dodjele nagrade u Osijeku održati i tjedan Purina od ponedjeljka 21. ožujka do petka 25. a kada će biti organizirane tribine, predstavljanja knjiga, koncerti i zabave. Dobra vijest za ljubitelje glazbe i da će, kako sada stvari stoje s epidemiološkim mjerama, biti omogućeno i praćenje dodjele glazbenih nagrada uživo. Trenutna situacija s današnjim danom je da se mjere za kulturne programe nisu mijenjale, odnosno da je na snazi ono što je bilo i 1. rujna, tako da za sad uz važeće COVID putovnice ili negativne testove, uz nošenje maski u tom trenutku ili ne i određen razmak, vjerujem da ćemo moći organizirati ovaj Purin i sa malobrojnom publikom i sa svim nominiranim izvođačima i organizacijom kao tako. Najavljujući dodjelu glazbenih nagrada, gradonačelnik Osijeka Ivan Radić istaknuo je kako je ovo nakon organizacije rukometnog kupa te najljepšeg adventa u Hrvatskoj još jedan poticaj turizmu grada. Nedavno smo dobili podatke da smo u odnosu na rekordnu predpandemijsku 2019. godinu u Osijeku imali 7% više noćenja ove godine u prosincu nego te 2019. godine. Ja sam siguran da će i Purin doprinijeti u ožujku tim rezultatima da se poveća. Pobjedili smo u nagradi za najbolji advent, znači digli smo turističku ponudu. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić istaknuo je kako i grad i županija imaju iskustvo u organizaciji velikih manifestacija, te kako će se potruditi i oko Purina. Drago nam je da smo dobili priliku i da sudjelujemo zajedno i grad Osijek i Osječko-baranjska županija u realizaciji ovog velikog projekta koji će biti izuzetno zahtjevan, a koji će naravno nama donijeti i ono sve što je rekao gradonačelnik, i vidljivost i na neki način i turistički potencijal koji će se razvijati kroz ovakve i slične manifestacije, a o Purinu naravno ne trebamo puno govoriti. Što se pak tiče same glazbene nagrade, završen je prvi krug prijedloga i uskoro kreću prvi i drugi krug glasanja, dok će nominacija biti sredinom veljače u Zagrebu. Nakon toga do kraja veljače znači se nominirani kao i glazbenici koji će sa svojim izvedbama sudjelovati na dodjeli.